produžetak. Možda odemo i u produžetak, a vidjet ćemo na koji način će sad Zagreb odigrati kad nema ta dva centra. Vjerovatno će odigrati Mašić na poziciji četvorke. To neće biti neki pretjerani hendikep za Zagreb, zato što i Zadar igra, ajmo reći, u relativno niskoj postavi, jer i njihove četvorke su u biti igrači koji nemaju pretjeranu visinu, kao što je Ive Ivanov. Znači, to Mašić može pokriti. Međutim, vidjet ćemo. Evo, točno tako, znači Mašić će biti tu na četvorci. Tamo Heitfeld, Simon, Renfro, Mulo-Omerović, kod Zadra pak Braun koji je na crti slobodnih bacanja. Tamo je još Ivanov, Davnicar i Batur. To su te petorke za ovih još 45 sekundi koliko je ostalo do kraja. Braun nije pogodio prvo slobodno bacanje. Treće za redom, znači Zadar promašuje i to ih može skupo koštati. Apsolutno u ovakvoj neizvjesnoj završnici. A govorili smo o tome i na početku utakmice, jer sve je išlo u tom smjeru da ćemo gledati ovdje neizvjesnu završnicu. Braun i drugo slobodno bacanje nije pogodio. Dva razlike za Zagreb, napad je za Zagreb, 37 sekundi do kraja utakmice. Mulo-Omerović. Naravno, on će tu držati dugo loptu, odigrat će taj pik. Car je pored njega, pokušava Car ovdje malo i iznuditi osobnu Mulo-Omerovića u napadu. Simon 5 sekundi, Batur pored Simona, ide Simon na ulaz i na kraju je dosuđena osobna Baturu. ...22 sekunde, pozvana je i minuta odmora. 87-85, evo te situacije još jednom. O ovome bi se dalo razgovarati, je li tu bilo faula ili nije. Evo kako je bila i reakcija Brauna. U svakom slučaju Simon će imati priliku nakon što završi ova minuta odmora sa crte slobodnih bacanja dovesti Zagreb na 4 razlike, a što se tiče tih slobodnih bacanja i jedni i drugi, evo tu podjednaki, Zadar 57%, Zagreb 56%, trica Zagreba 5 od 14, što se pak Zadra tiče 7 trica iz 22 pokušaja. Nekoliko, izvoli. Očito je važnost utakmice utjecala i na psihu igrača, s obzirom da je velik broj promašenih slobodnih bacanja. Ali je i veliki broj koševa unatoč tome. Unatoč tome, da, dosta je bilo tih, ajmo reći, ušlo je nekih trica koje su šutnute u početcima napada, što obično i ne ulazi. Dosta je bilo oduzetih lopti Zadra, ajmo reći, u onim intervalima i tu su se nabrali ti neki laki poeni, pa je zato i visok broj poena. Simon je pogodio prvo slobodno bacanje, plus 3 je za Zagreb. U svakom slučaju, ako pogodi i ovo drugo, morat će Zadar ići na brzu realizaciju. I pogodio je Kruno Simon, 89-85, Davni. Da, on je strahovito dobar izvođač slobodnih bacanja, pogotovo u završnicama. Evo pokušaja za tricu, Batur nije uspio, skače na kraju Heitfeld i ovo je možda bio skok za pobjedu Zagreba, za naslov Kupa Krešimira Ćosića, za obranu tog naslova Kupa Krešimira Ćosića, jer i prošle sezone kada je Zagreb bio domaćin u Trnskom slavio je u toj finalnoj utakmici, a ovdje Heitfeld može potvrditi pobjedu Zagreba ako pogodi oba slobodna bacanja. Prvo je pogodio, znamo da ima dobru ruku Heitfeld, 90-85, 8 njegovih koševa. I evo i drugo, 91-85, Car brzo probat će sa tricom i neće pogoditi, ponovo će uhvatiti loptu Heitfeld. Zagreb je pobjednik Kupa Krešimira Ćosića
u utakmici u kojoj je većinom bio u rezultatskom zaostatku. Na kraju je došao do slavlja, došao je do pobjede, došao je do prvog ovosezonskog trofeja. Moram reći ipak zasluženo. Prelomili su utakmicu u dijelu kad je u drugom dijelu ušao Mulomerović u igru sa njegove dve trojke. Mislim da su odigrali dobru partiju, digli su se u obrani, nisu se predavali kod Zadrovog vodstva, 3 do 4 puta, 7 do 9 razlike, prema tome mislim da su, ne da mislim, nego pokazalo se da su zasluženo pobjedili. Međutim, Zadar je ostavio odličan dojam, imali su stvarno svoju šansu, jučer su odigrali jednu hollywoodsku priču, briljantnu utakmicu. Ovo danas nisu izdržali u takvom ritmu igra do kraja. Zagreb ih je uveo praktički u svoj ritam, u košarku koja je puno sporija i gdje se Zagreb sa svojom individualnom kvalitetom i sa svojim iskustvom uspio je doći do toga da preokrene utakmicu i na kraju privede u svoju korist. Čestitke jednima i drugima na odlična dva dana. Apsolutno na ta dva sjajna dana. Čestitke Zadru, čestitke na onoj jučerašnjoj utakmici, na onoj pobjedi protiv Cedevite. Mislim da smo u ova dva dana gledali dobru košarku, bez obzira što se puno toga događalo, što je bilo puno tih problema, što se nije znalo u kakvom će sastavu igrati Cibona, što je Zadar jučer igrao u takvom sastavu kakvom je igrao. Danas evo u kompletnom gledali smo jedno zanimljivo finale i na kraju pobjedu Zagreba 91-85. Mislim da i zadarski igrači i zadarski navijači nemaju razloga pretjeranog žaljenja s obzirom kakva je sezona. Ova jučerašnja utakmica koju su pobjedili i danas jedna odlična partija, mislim da i mogu biti putokaz na koji način trebaju dalje igrati. Definitivno ne zaslužuju mjesto u Jadranskoj lizi koje sad trenutno, koje trenutno zauzimaju, i mislim da će sa Tihom Bujanom i sa ovim igračkim kadrom se sigurno podići i sigurno se maknuti sa tog dna. Što se tiče Zagreba, ponovio sam, zasluženo su osvojili kup, prelomili su utakmicu, na kraju su pobjedili, onaj koji pobjedi zasluženo je pobjedio, nema se niko razloga žaliti za nečim i želim im da što bolje budu plasirani u Jadranskoj lizi. Apsolutno, nemaju Zadrani razloga ovdje žaliti, jer ono, kako je rekao jučer Tihomir Bujan, njihov trener, oni su svoju priču već jučer ispričali i napisali, priča koja će se prenositi iz generacija na generacije Zadra, a ovdje će sada uslijediti ta svečana dodjela medalja za najboljeg igrača, za najboljeg strijelca. Ako sam ja to dobro vodio, meni se čini da bi tu Mario Kasu trebao biti najbolji strijelac, ali dobro, ja i matematika, to je već jedna druga priča, pa ćemo pričekati i tu službenu potvrdu. Vidjet ćemo tko će biti i proglašen za najboljeg igrača ovog završnog turnira. Naravno, dodijelit će se i medalje. Evo, sad će uslijediti sve te dodjele ovdje medalja i priznanja. Kasun jučer 10 koševa i danas 27, to je na 37, a što je, kako je Kruno Simon jučer bio na 22 koša, a danas je postigao 12, to je onda 34, pa će reći da je Kasun ipak ispred njega. Žorić ispod tog svog učinka, pa je na 30 koševa. Car je ispod Marka Kacuna, dakle Kacun je ipak taj najbolji strijelac ovog turnira. A ovdje će se sada dodijeliti medalje, dodijelit će se srebrne medalje igračima i vodstvu Zadra, koje treba uručiti gospodin Željko Drakšić, glavni tajnik Hrvatskog košarkaškog saveza. Evo te medalje i za Marka Cara, koji je jučer odigrao sjajnu utakmicu, koji je bio taj jedan od petorice koji su izborili ovo finale, a
treba dati medalje možda i onim dečkima koji su sjedili jučer na klupi Zadra i koji su bodrili ovu petorku. Ja bi najrađe dao njima, jer to je jedno neprocjenjivo iskustvo za njih i sticajem okolnosti su došli u tu situaciju, međutim pokazalo se jučer da imamo mi dobrih mladih klinaca, imamo mi dobrih talenata i definitivno im se treba dati šansa. Znači ne treba se toliko bojati, oni ju mogu iskoristiti. Jučer je Zadar odigrao jednu briljantnu hollywoodsku utakmicu da bi sa 5 igrača uspio dobiti jednog od tih. Tako je, mali Batur. Uspjeli su dobiti jednu renomiranu ekipu Cedevite, jednu odličnu ekipu Cedevite koja odlično gura na svim frontovima na kojima igra. Oni su uspjeli pobijediti. S obzirom da se i ove godine kup boduje za Euroligu, ulog je velik. Primili su ovdje igrači Zadra, prima sada i Tihomir Bujan medalju od tajnika Saveza Željka Drakšića, a sprema se tamo sve i da svoje medalje. Evo, Mario Kasun je najbolji strijelac ovog završnog turnira. Njemu je uručio nagradu predsjednik košarkaškog kluba Cibona i pročelnik Ureda za obrazovanje, kulturu i šport grada Zagreba, gospodin Ivica Lovrić. A njemu će pripasti, dakle, Kasunu oba dvije nagrade, i za najboljeg igrača ovog završnog turnira i za najboljeg strijelca. Dakle, dva priznanja su završila kod centra Zagreba. Najbolji igrač i najbolji strijelac ovog završnog turnira. I nakon ovoga će uslijediti i dodjela medalja igračima i vodstvu pobjedničke momčadi, a ta pobjednička momčad ovoga puta je Zagreb koji je eto 6 posljednjih finala igrao i od toga ima 50% učinka. 3 puta su osvojili taj naslov i obranili onaj koji su osvojili prošle sezone. Pucaju oni na puno više od samo ovog osvajanja kupa, što je užasno velik uspjeh, hvale vrijedan uspjeh i ta statistika koju si malo prije rekao. Međutim, sad imaju formiranu ekipu koja se može upustiti u borbu za sam trofej u svakom natjecanju koje Zagreb igra. Tako da očekujem ih i u Goodyear lizi i u hrvatskom prvenstvu u borbi za sam vrh. Kao i ovaj Zadar. Znači ne smijemo ga podcjenjivati, ovdje postoje puno potencijala i puno sposobnih bezobrazluka. Ja stvarno očekujem da će oni izdržati do kraja bez obzira na sve ove poteškoće koje imaju. Damir Mulomerović, Ante Mašić, Miralem Halilović, Krunoslav Slimon, Petar Babić, Mario Kasun, Renfro, Bubalo, Bašljan, Žorić, Rančić i Heitfeld. To su ti igrači koji dobivaju zlatne medalje, naravno zajedno sa trenerom Mladenom Erjevcem i njegovim pomoćnikom Draženom Oreškovićem, a nakon što prime medalje koje im uručuje predsjednik Hrvatskog košarkaškog saveza, gospodin Danko Radić, dobit će i pehar u trajno vlasništvo i dobit će i onaj prijelazni pehar kupa Krešimira Ćosića. Ostaćemo još slikom ovdje u Draženovom domu, pričekat ćemo da prođe cijela ova ceremonija, dodjela je medalja, evo je i medalje za trenera, prvi trofej Mladena Erjevca. Čestitka od srca, otkako je preuzeo ekipu, vođena je odlično. Puno je toga promijenio. Tako je, mogu samo mu poželjeti sreću kao nekome koji je odrastao u mom kvartu i neko s kim sam odigrao masu utakmica kao protivnik.